Ovdje otvoreno pogledati istinu u oči i reći da sa samim projektom. Ovo je jedan veliki iskorak s obzirom da je na plaži ove vaše bude po 2000-3000 ljudi, koja je lijepo uređena. Sada će imati postavljen i defibrilator, automatski vanjski defibrilator, koji za neke ljude kad su u situaciji zastoja srca život znači. To nije zanemarivo, ali s njim se treba znati upravljati, treba znati rukovati i to je današnji naš zadatak. Ova edukacija će nam jako dobro doći sav naš posao koji mi radimo, znači na intervencijama, dosta često se susrećemo sa ozlijeđenim osobama koje su inače u nesvijesti, pa na taj način možemo i brzo i djelovati. Velika je stvar što danas ovdje imamo eminentne stručnjake iz Hrvatske koji su došli, koji su pokazali sa svojim timovima kako i na koji način educirati prije svega sa takvim aparatima, a ovo da jednu sigurnost svim građanima. I ono što mogu reći da će biti dva i više defibrilatora koji će biti postavljeni ne samo na kupalištu, jer kupalište će biti u funkciji samo 3 mjeseca. Nastojat ćemo da to bude negdje na tržnici, nastojat ćemo da to bude na kraju dobra poveznica sa budućom Zdravom kućom koju također završavamo u samom centru grada, koju također mislimo otvoriti. Evo i dostupnost prve pomoći, zdravlja i svega onoga je sigurno dobro došlo. Ovdje otvoreno pogledati istinu u oči i reći da sa samim projektom